Poštovane kolegice i poštovani kolege, pred nama je Baranja Bus rad, video rad svjetske umjetnice Katre Mijatović koja nas je predstavljala na Bienali u Veneciji. I ona je početak priče o baranjskoj grupi Močvara koja je referentno 80-ih djelovala prema studentskom centru u Osijeku koji je inače bio tada krajem 80-ih, tijekom 80-ih neka vrsta tektonskog mjesta trešnje umjetnosti i kulture. I zapravo zahvaljujući Kati Mijatović, grupi Močvara koja je u Baranji djelovala i s njenim potpisom i s potpisom njenog životnog sudruga Zorana Pavelića, zahvaljujući njima ćemo govoriti o tome kako kulturnu scenu, kulturnu tektoniku možemo čitati također kao tekst potpisan također autorskim imenima. I tu potpis grupe Močvara ili možda njih dvoje kao frontmena grupe Močvara se može držati i autorskim potpisom u prostoru teksta, kulture. To je jedna vrsta potpisivanja teksta na koju nismo navikli. Mi recimo znamo reći kako je, ne znam, Strossmayer bio najutjecajniji u kulturi i umjetnosti 19. stoljeća, a upravo je riječ o tome da je Strossmayer zapravo takvu uskoro disertaciju brani, jedan naš doktorant, inače ugledni hrvatski književnik, kako bi rekli, srednje, zrele generacije, Đakovčanin Mirko Ćurić, koji brani upravo tu tezu o Strossmayeru. Mi danas objašnjavamo tezu o grupi Močvara, o Zoranu Paveliću, koji je Zoran Pavelić već autor sa koji je umjetnički opus monografiran. Dakle, imamo već knjigu Ružice Šimunović koja se u cijelosti bavi Zoranom Pavelićem i njegovim opusom u kojemu posebnu dimenziju ima žanr performansa. Kao što znamo, performans je nešto što uglavnom većina nas koji se međusobno poznajemo ili vas koji se međusobno susrećete sada u studiju umjetnosti, riječi, umjetnosti i književnosti i drugih umjetnosti, njihovom susretu, većina vas zapravo niste imali priliku primiti taj jedan oblik umjetničkog djelovanja, jer naime, performans je nešto što potječe iz zapravo likovnih umjetnosti, jako je vezano, isključivo je vezano, uči nas o tome recimo Milko Kelemen, velikan produljene avangarde rodom iz Slatine koji je proveo veći dio svojeg života u New Yorku, koji kaže o performansu da je nerežirana predstava. Dakle, to je umjetnička zapravo uvijek izvedba. To s predstavom je nužna i dobra usporedba i omjeranje spram predstave kazališne. Međutim, umjetnička izvedba, performing, izvođenje je rad u kojemu uvijek sudjeluje sam autor koji onda nastoji se u svojoj toj izvedbi koja redovito zauzima nekakav prostor i ponekada zauzima i nekakvo vrijeme, iako je to definicijski bi bilo neprecizno tvrditi da zauzima određeno vrijeme i određeni prostor. Najpoznatiji naši, najugledniji hrvatski performeri su Tom Gotovac i Vlasta Delimar. Od Osječana tu je svakako prvo ime Ivan Faktor, također naš svjetski umjetnik, umjetnik s kojim se kao i s Katom Mijatović, a kako to kaže Vlastimir Pusik, jedan veliki potpisivatelj teksta postmoderne kulture grada Osijeka,
Lastimir Kusik kaže, s tim se autorima osjećamo svjetski. I to zato što, kao prvo, dakle, Kata Mijatović nas je reprezentirala na Venecijanskom bijenalu, dakle na najstarijem svjetskom okupljalištu najvažnijeg pisma svjetske umjetnosti, a Ivan Faktor nas je predstavljao u istom takvom ozračju u Sao Paulo u Južnoj Americi, gdje je bio, dakle, reprezentant hrvatske umjetnosti i tom prilikom smo se zaista s njim, poslije smo vidjeli rad koji je napravio, osjećali svjetski, jer ti performansi koje izvode ovi autori, oni su radovi u kojima se, dakle, autor redovito pojavljuje tjelesno unutar same te izvedbe. Oni su doslovno, kad kažemo, to je neponovljivo, performansi su doslovno neponovljivi. Oni imaju svoju dokumentacijsku strategiju redovito paralelnu negdje pokraj svega. I evo, upravo to sada se nalazimo uz takav zapis dokumentacijski. Ovo je zapis dokumentacije, dokumentacijski zapis performansa Zorana Pavelića, kojega je on kao posvetu samoj grupi Močvara izveo tako da je citirao performans koji je izveo 1990. u Studentskom centru u Osijeku na velikom, tada, 1990. prvom velikom i popraćenom katalogom sa punim autorskim prisućem nastupu te grupe Očvara iz Baranje, iz Belog Manastira, iz Branjenog Vrha, kada su oni to još u Studentskom centru u Osijeku imali kao jedan od dijelova svojega programa, imali su upravo nastup Zorana Pavelića i njegov performans u kojemu je klečeći se zapravo uputio u volumen iznad plohe koja je bila postavljena kao i u ovom citatu tog performansa. Ovo nije potpuni citat, ovo je, kako bi rekli, citat s komentarom ovo što radi Pavelić ovdje, jer, dakle, Pavelić je ta njegova posveta koju ovdje gledamo, koja se događa neka desetljeća nakon 1990. Ta njegova posveta očigledno kodno zna neponovljivost performansa i ovo je posveta i citat, ali također citat s komentarom, tako da ima svoje dopune. I onaj položaj performera Pavelića nad plohom koja je također bila tamna ploha, ovdje je svjetla ploha, tada u Studentskom centru 90. je bila tamna ploha koja je svakako referirala tlo, crnicu, humus, kao ono u šta uranja ili nad što se nadvija performerov subjekt, a taj subjekt se nad tom tamnom plohom nadvija naravno sa jednom melankolijskom emisijom stanja subjekta i izgleda toga prostornog, odnosno tog volumenskog interveniranja u galeriji CM Studentskog centra. Sama grupa Močvara je, dakle, u toj jednoj 80-ih situaciji intervenirala svojim autorskim supotpisom, svojim skupinskim potpisom u tekst te postmoderne kulture kraja jednog umjetničkog polja i jedne povijesti, kao što Dubravka Oravić-Tolić kaže, Hrvatska je zapravo zbog podatka o Domovinskom ratu, zbog te jedne jake povijesne informacije, Hrvatska je zapravo
završila to stoljeće 10 godina ranije, razumijevanje bi smo dodali, i tisućljeće je, dakle, u Hrvatskoj završilo ranije nego što je to kalendarski nekakav podatak, jer toliko je bila velika promjena spram tog jednog jakog intertekstualnog, apokaliptičnog i melankoličnog, profetskog užitka umjetnosti 80. vreme. Umjetnost je doslovno u toj bivšoj Jugoslaviji, pa onda posebno na specifičan način u Osijeku, umjetnost se oslobodila, otišao je veliki autoritet iz tog konteksta i taj neki izvan kontekstualni trag se jako upisao i postao interkontekstualni. Kontekst se zapravo te neke odsuća autoriteta, to je jedna od glavnih strategija postmoderne koja počinje krajem 60-ih. U Osijeku se, dakle, formira taj studentski centar u 80-ih izgrađen i aktiviran, i on je u svojoj maloj toj urbo-arhitekturnoj povjesnici. Osječki studentski centar je zapravo sagrađen u okolnostima rušenja prethodnog velikog kulturno-arhitekturnog traga. Bio je srušen Heim, dom kulture kojega je vlast osnovala, izgradila između dva svjetska rata, i na, dakle, ruševi, kad to ono si figurativno rečeno, na ruševinama u tragu u prostoru srušenog prethodne informacije jedne umjetničke arhitekturne, urbo-arhitekturne, je izgrađen novi studentski centar, odnosno studentski centar, nova građevina. I vidjeli smo kako je završilo to citiranje tamne plohe na Zorana Pavelića u odnosu prema onome što su 90-te u studentskom centru potpisali. Taj potpis, sad se nalazimo ponovno u istu, dakle, na ovom istom mjestu, ovaj prizor snima jednu umjetničku stvar, postav grupe Močvara od prije tu iz studenog 2020. Tu imamo rad Zorana Pavelića koji je on rekonstruirao po sjećanju, jer je grupa Močvara 1990. a tamo vidimo plakat te izložbe iz 1990. a nalazimo se u 2020. I grupa Močvara je imala gošću autoricu Risojević, čiji rad je, dakle, bio dvije plohe, crna i crvena. Ovdje su pred nama niz fotografija Darija Hečimovića, tragično stradalog u 1991. Darija Hečimović je civilno poginuo u ratnom kontekstu, i ta tragedija civilne smrti u ratnom kontekstu je taj jedan paradoksni, tragični element u ovoj priči. Dario Hečimović tada još u vrlo kasno tinejdžerskim godinama, vidimo ovaj plakat izložbe Močvare, a vidimo i plakat cijelog programa koji se u studenom 1990. odvija u studentskom centru. I tu sad mi u ovom trenutku, kasnije ćemo to moći, ja sam sad zaustavio, i u ovom trenutku ne možemo posve pročitati što se događa u studenom u studentskom centru u Osijeku u studenom 1990. Međutim, kada samo onako gotovo
sa tim jednim površno vizualno likovnim pogledom, grafičkim pogledom, vidimo da to ima jako puno redaka i dakle da je u mjesecu koji ima 30 dana, da je u jednom mjesecu imamo izgleda i redaka isto koliko ima i dana u tom mjesecu, to je bio intenzitet događanja u studentskom centru, u kulturnih umjetničkih događanja tijekom 80-ih. Grupa Močvara, to je vidimo njihov plakat s desne strane, je tad nastupila u sastavu, kao što vidite, to ovo se dade pročitati, Zdenka Kner, Ružica Zajec, Kata Mijatović, Zoran Pavelić, to uz njih četvoro, na toj izložbi su nastupili dakle i ta gošća Risojević, koju je inače zapravo doveo još jedan osječki umjetnik, prijatelj ove skupine Močvara, Krunoslav Stipešević, koji je s njom studirao na umjetničkoj akademiji, dakle jedan osjećanin koji je jednu gošću upoznao sa članovima grupe Močvara i doveo u Osijek gostovati na ovoj izložbi. Tu je i Aleksandar Čalović, također ovdje u ovoj priči jedan od potpisa koji se pojavljuje kao informacija uz skupinu Močvara. Tu je i druga Kner, osim Zdenke Kner, tu je i Marina Kner. I ono što sada ova informacija o pisanju kulture kao teksta počinje otvarati je pitanje kako to, dakle, da osobna imena potpisuju autorstvo kulture. To je ono što nas ovdje zanima, čime se pitamo. I dok se tim pitanjem pitamo, podsjećam nas da nam je ponovno i stalno domaćin Miško Šuvaković, koji će o studentskim centrima reći jednu važnu tezu, a to je da su studentski centri 60-ih bili u Jugoslaviji i u Ljubljani i u Zagrebu i u Beogradu građeni zbog toga da se getoizira avangardnu umjetnost. Jer sad je već pomalo zaboravljeno, ali pojam avangarde je u tom socijalističkom kontekstu te države Jugoslavije je bio pomalo, pod navodnicima, ukraden za aktivnost političkih strategija komunističke partije, odnosno tadašnje komunističke partije, koja je sebi kao svoju strategiju kretanja uzela imenovati svoje postupke avangardnima. Odnosno, držali su se svoju poziciju u strukturi radničke klase, su nazivali avangardo. Oni su, dakle, ta nekakva ideološki front radništva je bio avangarda mobilizirana oko, danas bismo rekli, te stranačke jedne postrojbe komunističke partije. Ovdje smo kretanje kroz zapise Darija Hečimovića zaustavili zato da bismo vidjeli kao prvo slijeva nadesno, dosta teško možemo vidjeti što se nalazi na prvim dvama fotografijama, ali će se to poslije vidjeti. Vidimo ovu treću fotografiju gdje Zoran Pavelić je, kako sam bio rekao, izvodi taj 1990. performance u kojemu tjelesno se nadvija nad jednom bijelom plohom unutar koje je tamna ploha i gdje se taj odnos tijela, zemlje, plohe problematiziraju prema onome što tada se rijetko tako terminološki može zapravo pronaći. Problematiziraju tu
rekli bismo, geokulturnu stratifikaciju prostora u kojem se nalazimo. Riječ je o panonizmu. Dakle, panonizam, dakle, ta potreba postaviti tijelo u rimovanje spram nedohvatne crte obzora i problematiziranje ravnice, zemlje i jedne arhetipske pretrage pozicije čovjeka spram prostora u kojem se nalazimo. Taj senzibilitetni problem koji je 80-ih, recimo kroz časopis Kvorum u Hrvatskoj, aktiviran i tematima o strukturi melankolije. Dakle, nije Kvorum tematizirao melankoliju spram panonizma, nego melankoliju kao jednu stalnu umjetničku strategiju, odnosno gotovo implicitnu subjektnoj potrebi intervenirati u svoj prostor. Ovdje je također u ovoj zaustavljenoj, ovom zaustavljenom prizoru vidimo s jedne strane masku koja se na jednoj fotografiji okreće prema publici, prema okviru koji snima nastup autorice, i ta maska sa svim svojim implikacijama je jedan od znakova grupe Močvara. U reduciranom i alterniranom zrcalu, odljevu čovječeg lica se nalaze dva prosjeka koja služe za pogled, i tu ti odnosi alterniranja lica, zaklanjanja lica, ta galdarija, te maske scenskog nastupa, odnosno nastupa unutar nekakve organizirane komunikacije sa drugima, spram kojih se pravi onda identitetno zaklanjanje osobnosti, ali i njegovo strateško objelodanjivanje kako uopće misli da se uopće može komunicirati s drugima, usprkos očitoj, dubokoj, ponovno impliciranoj, nužnoj potrebi da se komunicira. Dakle, ono što sugerira takav nastup je da izvorna osobnost ili ne postoji, ili ju treba osvijestiti kao problem, da treba osvijestiti problem izvora, da treba postaviti pitanje originala, jer je li original ono čega nema, a to je iza, a ima ga, ili ono što je maskom postavljeno kao među mediji jedine uopće moguće komunikacije. Dakle, što je sa izvorom, to pitanje postavlja taj ovdje performance postavljanja maske između autora, kojeg, dakle, nema, kojega nužno nema, i publike, odnosno primatelja, odnosno jedinog mjesta na kojemu se sva ova pitanja uopće mogu i postaviti. Bez obzira ima li primatelja ili nema, ali je ovdje okvir, kamera i snimak i poslana informacija o tome da će se jednom postaviti to pitanje o masci, o maski. S nama je tu desno posve Mirko Hunjadi, književnik koji je ne samo da u sebi ima višestruko zrcalo Eurodoma koji se nalazi u samom ovom dvo-tro-okvirnom snimku, nego je on u određenom smislu i ritmički odnos prema drugoj fotografiji, za koju sam već rekao da ju baš nećemo jasno, da ju baš ne vidimo u ovom trenutku što sve ona, koga ona prikazuje, ali tamo se nalazi
drugi taj književnik. Dakle, dva književnika su jako važna u djelovanju grupe močvara. Jedan i drugi su baranjski porijeklom autori, s tim da je Mirko Hunjadi, kojega vidimo ovdje desno, znači, je skraćeno rečeno baranjski Matko Pejić. To je, dakle, autor jedne guste, sofisticirane, putne proze, putopisne proze prostorima Baranje, gdje je on subjekt toga teksta putopisnog, lelujavo se krećući ne baš u nekakvoj fabulativnoj zategnutosti, stalno zastaje i kuša onu prirodnu materiju toga geoprostora i artificializiraju, naravno, stilom ju sugestivno prenosi primatelju kao informaciju. Na onom tamo, na onoj fotografiji je i književnik Delimir Rešitski, čija će pjesma Zaraza biti također dijelom ovoga postava. U kretanju sada prema podacima o kojima smo već rekli više nego što ovdje smo, dakle, ovdje je i Zoran Pavelić u tadašnjem tom performansu i u tom susretu s književnikom, i samo potpisivanje njihovog umjetničkog autorstva u tom trenutku, ovdje bismo sad mogli ono oštrije vidjeti što sve šalje tadašnjoj mladežnoj, modernoj, postmodernoj publici 80-ih, što im sve šalje studentski centar u Osijeku. Naime, studentski centar u Osijeku, nastavimo se na ono što je teza Miška Šuvakovića, studentski centar u Osijeku je, prikupljajući avangardne silnice svojega okružja i svoje, je oddiverzirao protiv plana getoizirati umjetnost. Ta ideja maknuti avangardu, umjetnike avangardne, maknuti ih iz društvene aktivnosti, ta ideja je ovdje zapravo u studentskim centrima od ljubljanskog, beogradskog, zagrebačkog, pa evo koji su to činili 60-ih godina. To se događa 80-ih u Osijeku i događa se u tom trenutku kada se više ne želi nipošto podržavati postojanje autoriteta, njega povijesno u tom trenutku. Srećom više nema, pa se u tom smislu nema što diverzirati. Ali pokušaj mobilizacije tadašnjeg državnog prostora u to da još uvijek postoji nekakva skupinski održiva koncepcija u kojoj se pitanje razlike neće intenzivno postavljati, to je strateška odluka grupe Močvara, studentskog centra u Osijeku, Tribine Kvorum, koja se kao jedina takva događa zapravo u Osijeku. Dakle, pazite, biblioteka i časopis Kvorum, oni 84. i 5. kreću u Zagrebu, a Tribina te visoko avangardne, odnosno postmoderne književne strategije, medijski, intermedijalno, duboko, hiperosvještene, da ona ima, dakle, svoju tribinsku projekciju u tom studentskom centru u Osijeku. Močvara, kako kaže Kata Mijatović u nekoj drugoj prigodi, Močvara se u studentskom centru u Osijeku krajem 80-ih pojavljuje na onaj način na koji Osijek i zapravo nekakvi formalno-fizički centri kulture i trebaju djelovati. Ona, Močvara, dolazi u studentski centar u Osijeku zato što studentski centar u Osijeku osvješćuje da je
njegova energetska emisija pohranjena na međuodnos, on je zapravo projektor umjetnosti koja se u njegovom bližem prostoru događa. To je studentski centar tih godina i doslovno studij kroatistike, književnosti postaje ono mjesto koje će, je povijesno, kulturno-povijesno bitno za spomenuti. Studij književnosti okuplja, evo tu je ta maska i njena postamentna informacija. Nekada je bila puno svjetlija, pogotovo pod artificijalnim osvjetljenjem je zapravo blještila kao da je bijela. Sad vidimo da je građena zapravo od novina i da ima tu taj svoj kromatski, problemski, informacijski sadržaj. Ti visokoškolski studiji 77. pokrenuti književnosti, oni okupljaju veći broj umjetnika koji u svom interesu za umjetnosti pristaju na umjetnost riječi kao ono što će studirati, pa makar to kao i sam Zoran Pavelić privremeno upisan na tadašnji pedagoški fakultet, naš filozofski iz Osijeka, tadašnji pedagoški, privremeno tada upisan, provodi tu neko vrijeme. Slično će učiniti, ne znam, 15 godina kasnije, snimatelj Domagoj Lozina, koji znamo kao snimatelja filma Nebo ispod Osijeka, koji će isto provesti godinu dana na studiju na Filozofskom fakultetu u Osijeku, a zatim će otići na studij umjetnosti. Zoran Pavelić će, kao i Kata Mijatović, napustiti i Baranju i Osijek. Jedno i drugo su studirali u Osijeku i radili tu negdje. Ovo je Pavelićev rad u nekom materijalu koji bi trebao biti, nekoj tehnici koji bi trebalo biti ulje. Međutim, riječ je o nekoj čudnoj mješavini boja za koje autor kaže da je su zapravo nabavljeni negdje u Mađarskoj i strukturno se ponašaju kao tempere. Mi imamo minimum figuralnosti u ovoj slici. To je slika inače relativno većeg opsega. I ta minimalna figuralnost sa određenom zlokobnošću, a s druge strane sa tim jednim prigušenim intenzitetom boja koji sugerira tu neku zemljanu podnebnost je ta emisija te slike. Ovdje se nalazimo pred radovima Zdenke Kner, jednim talentnim hiper ispadom, gdje je Zdenka Kner u stotinjak svojih radova na ovoj izložbi iz ovoga studenog 2020. se nalaze tih 30 izabranih radova. Zdenka Kner se 88. u Branjinom vrhu u svojim radnim okolnostima u formatima A4 igra ikoničkim likovima popularne kulture i ugrađuje u njih redovito ili doslovno slovni materijal koji nešto sugerira i intervenira i gotovo da je unutrašnji neprimjetni, a zapravo i tekako strukturno sugestibilni potpis, što je zapravo problem kojim se igra određeni kolaž. Nazvali smo to kseroksom, riječ je o tehnici fotokopije kojoj u podlozi se nalazi kolaž. Dakle, autor radi kolaž, kolažira komadiće iz kojekakvih drugih tiskovina i ugrađuje određene slojeve tih predmaterijala, izvornih materijala, da bi ih zatim toga kseroksirao, odnosno fotokopirao i postavljao u neku međusobnu izložbenu naraciju. Velik broj likova iz nekakve 20-stoljetne popularne i povijesne ikonografije se tu nalazi, a ono što je paradoks je da taj rad
toliko ono energetski sugestibilan i palimpsestno više slojan, dobiva svoje esejsko, teorijsko, komentarno, pristupno deskribiranje tek iz rukopisa Suzane Marjanić 30 godina kasnije, dakle za ovu izložbu. Suzana Marjanić je konstatirala ono što sam ja tu sad već bio rekao, dakle ja sam otprilike pokušao reći što je ona sve, ona je vrlo precizno pojedinačno navela koje sve pop, kulturno, medijske likove i povijesne nalazi u radovima Zdenke Kner. I recimo ono što je karakteristično je da je izostavila atribuirati kome pripada sintagma užas praznine koji je u jednom od tih kseroksa, su te dvije neke riječi koje se tamo nalaze. Taj užas praznine je inače roman, jedan mali kratki roman Nobelovca za književnost prije dvije godine Petera Handkea, kontroverznom odlukom dodijeljena nagrada autoru koji je bio dio gotovo intertekstualno tematskog pisma kojim se funkcioniralo u jugoslavenskoj, pod navodnicima, umjetnosti 80-ih. Osim toga autora koji je, dakle, dolazio iz književnosti, drugi autor koji je bio intertekstualno, stalno, jako aktivan je Wim Wenders, treći autor je Nick Cave i zapravo taj post-punk kao i tamni zvuk, odnosno gotični zvuk, to su bile neke estetske informacije koje su tih godina funkcionirale, a ovdje vidimo radove koji iz jednog ritma izložbenog sugeriraju svoju ekransku osjetljivost. Ta ekranska osjetljivost gdje ima svoje prste Kata Mijatović, sad vidimo sa ovom jednom finoćom filmova koji se nalaze između nečega što je tako gotovo fizički lako za prepoznati što je u nekom izvan umjetničkom smislu. Međutim, intervencijski tragovi, autorski tragovi koji su zapisani u ovim ekranizacijskim ritmovima samog postava, ti intervencijski tragovi, vidimo ovaj umnožak lika Kate Mijatović. Dakle, riječ je o pet puta, pod navodnicima, istoj osobi koja istovremeno, istoprostorno izlijeva iz tog jednog krčaga vodu u vodu, iz zelenila, iz ravnice, iz grmlja, iz obzora koje je neproblematizirano, neupitno, negdje daleko i rimuje se zapravo to nebo sa područjem, nebo ispod Osijeka. A ovdje smo u pogledu na aktualnu izložbu ovog studenog 2020. gdje kroz jedan mali pogled hvatamo komad ekrana onoga performansa Zorana Pavelića u kojemu je citirao performans iz 1990. gdje je on u ovom snimku, u toj izvedbi koju ovaj ekran ovdje sada pretvara u to jedno crno svjetlo, u toj izvedbi je posuo i sada ga mete performer, subjekt, posuo je taj prostor žitom. Žito čisti sa plohe koja je tu postavljena.
užas praznine Petera Handkea i filmičnost, popkulturnost, jedna međusubjektna nelagoda i atrakcija. To su stanja koja bilježi ovaj Xerox serijal Zdenke Kner, pun tog dokidanja izvornosti i sa stimuliranjem koncepta umnoživosti. I sam Xerox kao umjetnička tehnika, on je u nekom strogom smislu grafika, međutim on se bavi osporavanjem izvora, time što se može, znači, umnožavati, time se i svaki umnoženi dio će ponovno biti, i to će često sam Pavelić stimulirati, produžujući neki predložak u medijskim prebacivanjima i potpisujući kako je medij poruka, a ne samo tematski, dapače, tematski plan poruke je nešto što je relativno konvencionalno, a njegovo medijsko prebacivanje je poruka iz koje dolazi estetska informacija. Mi ovdje vidimo u jednom opet dvostruko zrcalnom odnosu snimak onoga prvog video rada Kate Mijatović, Baranja Bus, gdje sad možda jasnije nego onda kada smo ga nakratko vidjeli, smo vidjeli kako leluja nekakva crta, relativno kontinuirana crta, kao nekakva greška u snimku koja je zapravo ta umjetnička intervencija u relativno dokumentarni zapis. A plakat Močvara, kao što vidimo, taj plakat nas priprema otići iz Osijeka u Beli Manastir, u postindustrijsku priču hrvatske aktualne državne informacije. Postindustrijski svijet su kod nas stotine industrijskih objekata prepuštenih ovakvim uvjetima u kakvim ih ovdje nalazimo. Subjekt je isključivo kuriozitetni slučajnik koji će doći staviti svoj posterni znak na to što je, sad bismo onako univerzalizirajuće rekli, svaki postindustrijski objekt u našoj konkretnoj hrvatskoj priči ovog, tog nekog posturbaniteta je i označenog neoliberalnim odnosom prema opcijama subjektova prebivanja. Svaki naš taj postindustrijski objekt je ovo, je on ne samo da simbolizira propast jedne koncepcije ugodnog života uz visoko organiziran rad, ponudu rada za sve kojima treba, a to su dakako uvijek oni koji su nositelji egzistencijskih koncepcija. I ovdje imamo pad toga postera. Kako kaže performer Pavelić, riječ je o informaciji koja je viša sila. Međutim, performer Pavelić zajedno sa skupinom umjetnika, snimatelja, sa Suzanom Marjanić kao teoretičaricom umjetnosti, Zoran Pavelić će u tom kretanju do postindustrijskog barenskog najvećeg podatka će otići i do
umjetničkog, do zapravo društvenog doma u Branjinom vrhu, gdje će se taj naslov Centar periferije ponoviti, a bit će izveden njegov performans kojeg snimljenog upravo gledamo. Dakle, svi ti gosti, Zdenka Kner s lijeva nadesno, u sredini je Zoran Pavelić, desno u kutu je Ana Marija Koljanin, potpuno iza tamna je Suzana Marjanić i mi gledamo, dakle, proces postavljanja toga performansa pred postindustrijskom informacijom koja uvire u osvjetljavanju toga gdje je čovjek. Čovjek je odsutan, a ono što može i zašto se pojavljuje ovaj sapun je informacija o, opet jedna taktilno-olfaktivno citiranje, ovdje je ponovno frame iz Katinog videofilma Baranja Bus, ovdje je pristup ponovno ovome centru u Branjinom vrhu. Onaj sapun je olfakcija koja diže djetinstvene senzacije i dovodi do ekrana Zdenke Kner, jedne slike koja je, dakle, koja replicira dinamici tekstnoj ekranskoj, a osim ovih autora koje sam više puta spomenuo, gdje je taj nevjerojatni učinak kseroksa Zdenke Kner jedna od matrica koja nosi, dubinski nosi ovaj cijeli koncept i strategiju postojanja močvare, ovdje vidimo i sleđa postavljen niz radova Zorana Pavelića, njegovih također iz 80. godina. Ponovno se vraćamo na jednu nostalgijsku informaciju, na izvor djetinstvenog mirisa i na repliciranje performansu Kate Mijatović kada ona spava unutar rada Ivana Kožarića, o kojemu smo govorili da je bio više puta. Ovdje je također rad Zdenke Kner. Malo prije smo vidjeli performans Ivana Faktora, domaćina u smislu Osijeka i u smislu, evo tu smo, i u smislu Zdenke Kner koja umnoškom problematizira, pita svijet o originalu, ne vjeruje u njega. Ovdje je jedan od kuriozumski zapis sa naslovnice fanzina Neue Slavonische Kunst, tu je snimak Suzane Marjanić u njenom, dakle, rijetkom tom performanskom nastupu. Ovdje su radovi Zorana Pavelića s druge strane, sa nekakve prave strane, navodnicima rečeno, snimani. I Centar periferije je opet problemsko pitanje koje se postavlja. Centar je ono što se više ne potpisuje kao informaciju. Olfakcija kao nostalgijska informacija je ono što i sada nam tehnologija zapravo nas upozorava da smo došli do kraja snimanja.